Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedno izdvojeno. Ovoga puta u goste nam je stigao jedan profesor s Pravnog fakulteta. Otvorit ćemo brojne teme, brojna pitanja ćemo dotaknuti, a ona koja se vežu uz brojne društvene prijepore, između ostalog, to je vjeronauk u školi, vjerske slobode, Vatikanski ugovor i brojne slične teme. Stoga, velika mi čast i zadovoljstvo pozdraviti gosta, profesora doktora znanosti Franu Staničića. Dobar vam večer i dobrodošli u izdvojeno. Dobar večer vama i dobar večer vašim gledateljicama i gledateljima. Drago mi je da mogu biti tu. Ono što sam rekao u samom uvodu, brojne su teme s kojima možemo s vama razgovarati. One su i često prijepor u društvu, ali krenimo od onog pojma, to su vjerske slobode. Što su vjerske slobode i možemo li, kako one funkcioniraju u Hrvatskoj, ili njima ugrožavamo druge? Gledajte, vjerska sloboda ili pravo na slobodu vjeroispovijesti je jedno od temeljnih ljudskih prava. To je jedno od prava koje, recimo, prema našem ustavu, ni u slučajevima najvećih ugroza za državu ne može biti ograničeno. Prema tome, to dovoljno govori koliko je to važno temeljno pravo. I to je pravo koje ima više oblika. Naravno, mi imamo pravo na svoje unutarnje osjećaje vezano za vjerske slobode, ali ono uključuje i naše pravo da svoju vjersku orijentiranost iskaljujemo ispoljavamo i prema vani. Dakle, imamo pravo na vanjsko iskazivanje svojih stavova i nitko nam ne može zabraniti da prema vani iskazujemo svoje vjerske stavove, jer to također spada u našu vjersku slobodu. Prema tome, teško je dovoljno naglasiti koliko je pravo na slobodu vjeroispovijesti važno pravo, temeljno ljudsko pravo i koje se ne može ni u kojem slučaju ograničavati. Postoji li u Hrvatskoj da se kršu ta vjerska prava, da neko ne može prakticirati svoju vjeru? Često su i neke kritike na račun brojnih inicijativa. Vi kao pravnik, kao stručnjak, što kažete na to? Postoji li situacije gdje su pojedinci ugroženi ili grupe ljudi u prakticiranju svojih vjerskih sloboda? Načelno govoreći, u Republici Hrvatskoj nema ugroze slobode vjeroispovijesti, osim u ograničenim slučajevima, primjerice u kaznenom sustavu, odnosno u sustavu zatvorskom, dakle, gdje nije uvijek jednostavno osigurati ispunjavanje vjerskih želja ili vjerskih potreba svih zatvorenika s obzirom na ograničene mogućnosti zatvorskog sustava. Tu se posebno odnosi na one osobe koje imaju posebnu vrstu prehrane, halal, košer. To nije jednostavno uvijek osigurati i adekvatan prostor za molitvu. To je, recimo, kod zatvora problematično. Ali zatvorski sustav čini sve da udovolji. Međutim, onda vi imate u pravilu situaciju gdje imate jedan molitveni prostor koji se onda konvertira za potrebe katoličke vjere, pravoslavlja, islama, židovstva i tako dalje. Naravno da to nije idealno. I da onda možemo reći da u tom dijelu vjerske slobode nisu u potpunosti poštovane, ali to je jednostavno zbog prostornih mogućnosti koje je zatvorski sustav ima. Van zatvorskog sustava gotovo da nema problema sa ostvarivanjem prava na slobodu vjeroispovijesti, osim naravno povjerovnih medijskih napada, diskreditiranja i sličnog, ali to je nešto što moramo očekivati, možemo očekivati u svakom društvu, pa tako i u Hrvatskoj. Možemo reći da je situacija puno bolja kod nas nego u drugim zemljama, kada vidimo brojne statistike o vjerskim progonima, progonu kršćana po Africi, po Aziji. Možemo reći da je kod nas situacija stabilna i mirna. Mi smo u Europi, dakle, tu jednostavno ne možete uspoređivati stanje na području vjerskih sloboda u Europi i u nekim drugim dijelovima svijeta. U nekim dijelovima svijeta uistinu postoji progone drugih, drugačijih. Prema tome, to je srećom daleko od nas. I mi nemamo zapravo osjećaj da se to nekome i događa. Ali uistinu, primjerice u Pakistanu, u Afganistanu, u mnogim drugim državama, kršćani su doslovce progonjeni i moraju sakrivati svoje vjerske osjećaje. Tako da postoje naravno dijelovi svijeta u kojima je izražena problematika ugroze vjerskih sloboda, posebno s obzirom na kršćane, ali u Europi takvih situacija nema. Kako zapravo se neka grupa ili pojedinac kroz svoje prakticiranje vjere može ugrožavati druge koji su ili druge vjere ili pak nisu vjernici? Pa teško možete ugrožavati drugoga samo kroz pokazivanje ili prakticiranje svoje vjere, dok time ne ugrožavate nikog drugog, dok ne zabranjujete drugome da iskazuje svoju vjersku pripadnost. Pretpostavljam da se tu referirate na molitelje na trgovima, jer na njih je najviše povike u posljednje vrijeme, vezano za njihov način iskazivanja vjerskih osjećaja, odnosno tu imamo tezu da je njihova molitva u osnovi
nešto što nije molitva, odnosno da je iza toga želja za potvrgavanjem žena. Dakle, to je jedan narativ koji se medijski stvara. Ja osobno ne vidim da oni na svojim skupovima, svojim javnim okupljanjima ugrožavaju bilo koga. Ja osobno nisam za takav način iskazivanja vjerskih osjećaja. To meni osobno ne predstavlja nešto pretjerano pozitivno, ali ni ništa negativno. Znači, ja u tome vidim nešto što je njihovo pravo. I nitko nema pravo da im to pravo uskraćuje. Znači, ne može nitko zabraniti takve skupove, takva javna okupljanja, i ona sama po sebi ne donose ništa lošega. Iako postoji s druge strane puno i kritika i napada i protumolitelja, kako se nazivaju, koji žele i traže da se to ograniči, čak i ne samo da se poziva država i državne institucije kroz policiju i slično da to zaustave, nego čak i biskupe da reagiraju i da daju neku svoj pravorijek u vezi toga. Međutim, kako za sad stvari stoje, nije bilo nekih jačih poruka od strane biskupa da to ili previše podržavaju ili da imaju nešto protiv toga. Mislim da nema ni potrebe da se biskupi oko toga izjašnjavaju, jer to su, jesu na jedan način vjerska društva, ali su laička vjerska društva koja nisu organizacijski povezana sa katoličkom crkvom. Prema tome, biskupi nad njima nemaju ingerencije. Ne može nijedan biskup reći nekome ne smiješ moliti na trgu. Dakle, nema takvu ovlast. I to nije crkvena inicijativa. To, dakle, nije inicijativa koju vodi nijedna biskupija ili nadbiskupija, nijedan, recimo, redovnički red ili slično, da bi se to moglo kroz hijerarhiju crkve kanalizirati, ograničavati, usmjeravati i tako dalje. U tome, to su skupovi, koliko ja znam, to vodi jedna udruga građana i kao i svaka druga udruga građana ima pravo na javno okupljanje. I kao svako od nas ima pravo na javno okupljanje. Na tome ne vidim kako bi i na koji način biskupi trebali usmjeravati takve inicijative koje se mogu pojaviti. Dakle, vjerski život je vrlo višeslojan. Ne odvija se samo kroz formalne kanale katoličke crkve. On se odvija na razne druge načine. I ovo je jedan od takvih načina. Je li on nekome po volji ili nije, to nije relevantno za njihovo pravo da se javno okupljaju i iskazuju svoje stavove. Znači, ako ostavimo sa strane svoje svjetonazore, svoje ideologije i sve ostalo, pravno gledano, sve je legitimno. Apsolutno, nema nikakvog razloga da bi se zabranjivalo, ograničavalo ili bilo koji način utjecalo na odvijanje ovih molitvenih skupova. Hvala vam lijepa na svim ovim pojašnjenjima. Bilo je zanimljivo i korisno. Jedna od tema koju svakako želimo obraditi, tu vidimo i na ekranu hrvatsku i vatikansku zastavu, to su takozvani vatikanski ugovori. Potpisani su krajem 90-ih i zapravo od kada postoji puno prijepora, puno podjela, puno svega, puno komentara, puno različitih mišljenja. Danas oni ugrožavaju da su ovakvi, da Hrvatska nema nikakva prava, već samo obveze, da crkva ima prava, nikakve obveze itd. itd. O čemu se zapravo radi? Jedno vrlo višeslojno pitanje. Znači, naši ugovori sa Svetom Stolicom, koji se kolokvijalno zovu Vatikanski ugovori... To je skraćeni naziv. Da, nije. Oni su ugovori Republike Hrvatske i Svete Stolice kao subjekta međunarodnog prava. To je izrazito važno. Dakle, to nisu ugovori sa državom Vatikanskog grada, nego sa Svetom Stolicom, koja je sama po sebi subjekt međunarodnog prava. Po toj logici to su međunarodni ugovori. To je jako važno, zato što po našem ustavu međunarodni ugovori koji su ratificirani u skladu s ustavom, a ovi jesu, čine unutarnji dio hrvatskog pravnog poretka i po pravnoj snazi su iznad zakona. To je jedna vrlo važna stvar. Dakle, ugovori sa Svetom Stolicom dio su hrvatskog pravnog poretka, zato što su ratificirani u skladu s onim što ustav za to traži. I zbog toga su po hijerarhijskoj snazi iznad hrvatskih zakona. Druga stvar koja je vrlo važna i koju ste vi malo prije spomenuli je ta pitanje prava i obveza. Dakle, postavlja se pitanje je li nužno da takvi ugovori budu recipročni. Dakle, da i vi imate prava i obveze i druga strana da ima prava i obveze. Ovdje govorimo o nečemu što ugrubo možemo nazivati konkordatskim pravom. Konkordatsko pravo nije usmjereno k tome da se uređuju međusobna prava i obveze, nego da se uredi položaj katoličke crkve u nekoj državi. Dakle, cilj ovih ugovora je uređivanje položaja i odnosa katoličke crkve i Republike Hrvatske. I u pravilu, konkordati, a ima ih u Europi jako puno, nisu međusobni skup prava i obveza.
nego uređivanje statusa i položaja katoličke crkve. Naš konkordat, odnosno naših 4 ugovora, bolje bi bilo jer mi nemam klasični konkordat, nego 4 odvojena ugovora sa Svetom Stolicom, iz 96. i zadnji je iz 98. Ovaj, o gospodarskim pitanjima, oni su nastali po uzoru na poljski konkordat iz 1993. On je bio nekakva baza za njegovu, za njihovu izradbu. I oni su naravno rezultat vremena u kojemu su rađeni. Daleko od toga da su savršeni, daleko od toga da u njima nema ničega što bi se moglo popraviti, jasnije reći ili tako dalje. Ali ono što želim reći je da to nije nikakva neuobičajena praksa. Dakle, postoji velik broj europskih država koje su na identičan način ili vrlo, vrlo sličan uredile svoje odnose sa državom. Malo sam zapravo istraživo pa kažu da većina zapadnih zemalja ima slične ugovore. To je ne samo zapad, imate afričkih država, azijskih država koje imaju ugovore sa Svetom Stolicom. Dakle, to nije ništa, ponavljam, neuobičajeno. To je normalan i uobičajen način rješavanja odnosa s katoličkom crkvom koji proizlazi iz činjenice da je Sveta Stolica subjekt međunarodnog prava. I ona može, za razliku od drugih vjerskih zajednica, drugih primjerice Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj, ako gledamo islamske zajednice koji nemaju međunarodno pravni subjektivitet, oni ne mogu sklopiti takve ugovore. Tako i u drugim državama. Dakle, autokefalne pravoslavne crkve, Bugarska, Srpska, Rumunjska i tako dalje, nemaju međunarodno pravni subjektivitet. One mogu sklopiti ugovor sa svojom državom koji je onda ugovor koji država može ne mora sklopiti i koji je po snazi ispod zakona. Niže razine. Niže razine. A ovaj je ugovor međunarodnog prava koji samom tom činjenicom ima veću pravnu snagu i važnije. I zato crkva i hoće, odnosno Sveta Stolica, da sklapa takve ugovore, da na taj način na jednoj međunarodno pravnoj razini rješava položaj i status katoličke crkve u pojedinoj državi. I to je, ponavljam, uobičajeno i po ničemu ne odskačemo od drugih država. Jedini, možda, aspekt u kojem naši ugovori odudaraju je način financiranja. Jer druge države pretežno imaju onaj crkveni porez koji se plaća, primjerice u Njemačkoj, primjerice u Italiji i tako dalje. Ali naš način financiranja katoličke crkve je proizvod činjenice da smo mi proizašli iz komunističke države, dakle da je prije toga bio komunizam kod nas, da je crkvi oduzet najveći dio imovine u vrijeme komunizma i da je onda ovo bio način kako se procijenilo da će se najbolje moći obeštetiti katoličku crkvu. I zato moramo uvijek gledati te ugovore kao produkt vremena i prije vremena što se dogodilo, zašto su oni na taj način sklopljeni i kako su sklopljeni. Da ne spominjemo da je država u to vrijeme posebno akceptirala i cijenila pomoć Svete Stolice uvezano za priznanje i neovisnost Republike Hrvatske u ranih 90. godina. Prema tome, i taj aspekt treba uzeti u obzir kada govorimo o ovim ugovorima. Vratit ću se malo kasnije na ovaj gospodarski dio ugovora. Što kritičarima najviše smeta osim tog dijela, osim financiranja? Što je u Vatikanskim ugovorima još sporno, to su teme vezane za kulturu, za obrazovanje i slično. Pa gledajte, će vam navesti da su ti ugovori narušili sekularni ustroj Republike Hrvatske. Odnosno da oni predstavljaju preblisku sponu između crkve i države i da su zbog toga posljedično protivni ustavu. Ja se s tim ne slažem, jer to bi bilo točno da mi imamo ustavnu odredbu kao što ima Slovenija. Znači, Slovenija ima ustavnu odredbu koja je vrlo jednostavna. Crkva i država odvojene su, točka. I po njihovom ustavu takvi ugovori bi bili vrlo sporni. Međutim, naš ustav ima istu takvu odredbu, crkva i država su odvojene, točka. Ali ima drugi stavak. Država i crkva surađuju, a država je obvezna pomagati vjerske zajednice. I mi smo onda takvim jednim uređenjem upravo ustrojili jedan odnos države i crkve koji se u teoriji sociologije, religije, prava i tako dalje naziva konkordarski sistem. I onda su logično posljedica takvog sistema i ovi ugovori koji uređuju, po mom sudu, relativno pristojno i dobro odnos države i crkve. Naravno da, ponavljam, u njima ima elemenata koji su mogli biti bolji, drugačiji, o kojima možemo raspravljati. Ali na načelnoj razini ja u njima ne vidim ništa sporno. Dakle, najviše kritika ide na ovaj gospodarski dio, na ugovor vezan za gospodarstvo. Mnogi kažu, oni kritičari, da hrvatski novac, novac svih građana, pa i oni koji nisu katolici, odvaja se za katoličku crkvu.
A s druge strane, čak i sa strane nekih crkvenih ljudi, sa strane klera, kaže da zapravo postoji određena ovisnost crkve od države, upravo zbog tog novca. Jer kad te neko financira, ne možeš biti možda dovoljno kritičan koliko bi trebao biti. Da, kao što sam i rekao, zato druge države imaju drugačiji sustav koji nije direktno iz proračuna, proračunsko financiranje vezano po broju župa puta bruto plaća i tako dalje, nego imaju taj crkveni porez. Pa onda plaćaju oni koji se osjećaju vjernicima ili kao što imaju u Njemačkoj, dakle plaćate ili vjerski porez ili za udruge, kulturu i tako dalje. Dakle, vi odredite sami kako ćete. Međutim, rekao sam vam da je do ovog uređenja kakvo mi imamo došlo zbog nečega što je bilo prije. Dakle, da je Katolička crkva ostala bez najvećeg dijela svoje imovine u komunističkoj Jugoslaviji i da je ovo bio jedan od načina kako da se izjednače ili izravnaju računi između države i crkve. Od toga je naravno prošlo već dugo vremena. I mi možemo sada, i ima ideja, da bi se moglo razgovarati o promjeni modela financiranja crkve, jer, i ja ću vam biti iskren, osobno mislim da je bolji sustav crkvenog poreza nego li direktno proračunsko financiranje po ovoj formuli koju mi imamo. I možda možemo razgovarati o tome da promijenimo model, ali da bi se to moglo, dakle onda moraju dva subjekta koji su sklopili ugovor međusobno, to su Republika Hrvatska i Sveta Stolica, ući u pregovore, dogovore oko toga, to se može. Dakle, postoji niz načina kako se to može. Ima država koje su ispregovarale određene promjene u svojim ugovorima. Primjerice, Španjolska, kada je Europski sud u Luksemburgu rekao da je njezin ugovor sa Svetom Stolicom da crkva ne plaća PDV protivan europskom pravu, onda je Španjolska ušla u pregovore sa Katoličkom crkvom, ugovorila sa Katoličkom crkvom da će ta Katolička crkva ipak plaćati PDV, ali je za uzvrat Katolička crkva dobila povećanje postotka poreza, jer kod njih isto porez koji dobijaju iz državnog proračuna. Dakle, crkva je pristala na plaćanje PDV-a, ali je dobila veći postotak poreza koji je sa 0,4-0,7, čini mi se, posto za njezno financiranje. Različiti su modeli. Različiti, da, upravo da, to. Da. Što je s onom tezom koji često ljudi govore da država financira crkvu i odnosno da crkva, da država daje plaću svećenicima, biskupima i tako dalje. Je li to baš tako? To načelno je i nije tako. Dakle, uistinu država plaća Katoličkoj crkvi određeni iznos koji se onda raspoređuje po župama, po svećenicima i tako dalje. U jedno vrijeme se skupljao i posebni fond za mirovine svećenika i tako dalje. Dakle, Republika Hrvatska nedvojbeno financira Katoličku crkvu i njezino funkcioniranje. Međutim, tu treba razlikovati različite modele i elemente tog financiranja. Dakle, mnogi govore o milijardu nekadašnjih kuna koje crkva dobija iz proračuna. I to bi moglo biti ugrubo točno ako ćemo uzeti sve što se daje na temelju ugovora o gospodarskim pitanjima, što je oko 200-250 milijuna kuna godišnje bilo, jel? Ako ćemo uzeti plaće vjeroučitelja, koje ne idu Katoličkoj crkvi, nego idu privatnim fizičkim osobama koje predaju vjeronauku laicima u osnovnim i srednjim školama. Dakle, u ogromnom većini laicima. I novac koji se daje na ime održavanja kulturnih dobara i tako dalje. Na to još treba dati i davanja, pridodati i davanja koja daje lokalna zajednica, što je jako teško izračunati i tako dalje. I onda možemo doći do toga da društvo financira Katoličku crkvu u velikom iznosu. Ali zapravo, velikim dijelom mi tu financiramo školovanje svoje djece, jer je vjeronauk dio školskog kurikuluma, i zašto je očuvanje kulturnih dobara koja su svačija naša. Nije Šibenska katedrala samo kulturno dobro Katoličke crkve, nego ona kulturno dobro Republike Hrvatske. Svih građana. Svih građana, bez obzira jesu li katolici, jesu li ateisti, jesu li muslimani, jesu li pravoslavni, sasvim je sve jedno. To je naše zajedničko kulturno dobro i naša je zajednička obveza da takva dobra održavamo. Kao što održavamo Dubrovačke zidine ili kao što bi održavali Zagrebačku katedralu ili neki drugi spomenik kulture. Irelevantno je. Dvorac Trakošćan, primjerice. Dakle, svi ga građani financiraju, odnosno svi građani financiraju njegovo održavanje. Zašto? Jer je to naše kulturno dobro. I da se vratimo na ono pitanje, financira se crkva, neki kažu ja ne želim financirati crkvu. Ne pita se ni pojedinog poreznog obveznika želi li da njegov novac ide na razne udruge koje se isto tako financiraju iz državnog proračuna. Dakle, zašto to problematizirati u jednom aspektu?
ja ne želim da moj novac ide katoličkoj crkvi. Možda netko drugi ne želi da njegov novac ide za udrugu X, a ide. Prema tome, to je raspodjela državnih sredstava za društvenu korist. Ja se nadam da nitko ne spori društvenu ulogu i društvenu korist katoličke crkve u društvu. Prema tome, da ne spominjemo programe katoličke crkve od pučkih kuhinja i nadalje, od Caritasa i tako dalje, gdje crkva uistinu pomaže potrebitima, a za to naravno treba novac, kojeg dobije jednim dijelom od vjernika, jednim dijelom od države. Ja u tom ne vidim ništa sporno. Da, puno je toga što crkva radi, a posebno ovo što ste spomenuli, kulturna dobra. Samo se često presućuje. Da, najveće kulturne znamenitosti koje posjećuju turisti, a turizam je glavna gospodarska grana, su zapravo sakralni objekti. Tako je. Otprilike prije, još dok je bila kuna, to je bilo oko 300-tinjak miliona eura na proračunu koji je bio preko 120 milijardi kuna. Dakle, to je puno manje od 1%. Zapravo, kad se gleda, ne zanemaruje, jedna mala cifra. Jasno. Dakle, preuveličava se financiranje katoličke crkve. I od toga se radi veliki problem koji zapravo u osnovi ne postoji. Ja opet ponavljam, mi možemo razgovarati o promjeni modela. Ali nema ništa sporno u financiranju od strane države. Jer je to tako u većini drugih europskih država. Katolička crkva u većini drugih europskih država dobija sredstva iz proračuna. I to se malo gdje, osim kod nas, problematizira. I pišu usta u sve što piše, tako da nije ništa sporno. Da, apsolutno. Nama nije. Neko se naravno s nama ne mora složiti. Da. Jedna od tema je svakako i vjeronauk u školi. Vrlo slično kao Vatikanski ugovori, uvijek se ponavlja ili mjesto vjeronauk u školi, što je s djecom koji ne pohađaju katolički vjeronauk. Kako stojimo s tim? Evo ovako. Prvo, vjeronauk u škole nije uveden ugovorom o suradnji u odgoju i kulturi. On je uveden prije. Dakle, vjeronauk u školi imali smo prije 97. godine. Ja sam ga imao, pa se sjećam. Jel? Dakle, vjeronauk u školama nije uveden ugovorima sa Svetom Stolicom. On je naravno ojačan ugovorima sa Svetom Stolicom, ali postojao je i prije. Ono što bih ja posebno htio istaknuti je činjenica da postojanje ili uvrštavanje vjeronauka u školski kurikulum je kod nas silno kontroverzna tema o kojoj se stalno raspravlja. A ja ne vidim da se u drugim europskim državama o tome raspravlja, a u gotovo svim europskim državama, osim dvije ili tri, Francuske, Slovenije i Albanije, imate vjeronauk u školama. I to u dvije trećine konfesionalni vjeronauk, dakle katolički, pravoslavni, islamski itd., a u trećini, u pravilu ovih nordijskim državama, religijska kultura. Dakle, samo su tri države u Europi koje nemaju vjeronauk u školama. Francuska, zbog svog čuvenog laicite načela i njihove stroge odvojenosti države crkve, još onaj zakon iz 1905. odvojenosti države crkve, ali ni taj zakon ne vrijedi u cijeloj Francuskoj. U pokrajinama koje su do Prvog svjetskog rata bile pod njemačkim Rajhom, Alsace, Moselle i ti departmani, još uvijek imate vjeronauk, država plaća svećenike koji drže vjeronauk zbog povijesnih razloga, zbog toga što taj zakon 905. nije tad važio, jer je to bilo u njemačkom Rajhu, i oni su prihvatili to kao povijesnu zadanost. Dakle, čak i u Francuskoj imate tu iznimku. Slovenci i Albanci nemaju nikakav vjeronauk u školama, ali samo kod nas je vjeronauk silno problematičan. Ja ne vidim zbog čega. Ako nigdje drugdje praktički vjeronauk nije problematičan, a zašto je kod nas toliki u tom problem, osim ako je razlog isključivo i samo ideološki. Ako ćemo o tome razgovarati, onda dobro. Neko je antikršćanski nastrojen i ne želi vjeronauk u školi. Dobro. Ali to nije validan argument. Kada govorimo o tome je li treba ili ne treba vjeronauk biti dio školskog kurikuluma. E sad, naravno, drugo pitanje je kako smo ga mi ustrojili. A u osnovnim školama loše. Točka. Iz jednostavnog razloga što nemamo alternativu što imamo u srednjim školama. Dakle, u srednjim školama imate obveznu alternativu, etiku. A u osnovnim školama, gdje bi nužno morao postati, ne možete pustiti da djeca tumaraju 45 minuta da ne znaju što da rade ti 45 minuta. I time se stvara isključenost te djece. I to je jako loše. To tako traje, ja sam o tome pisao i govorio, dakle, godinama. Mi moramo taj problem riješiti, jer se ne može dopustiti da djeca koja ne pohađaju vjeronauk nemaju nikakav drugi alternativni sadržaj u to vrijeme, nego ovise o tome je li ravnatelj organizirao da sjede u knjižnici sa knjižničarkom. To nije dobro. I ta djeca onda osjećaju
potrebu da idu na vjeronauk, iako možda to ne žele, da ne budu isključeni, da djeca su takva, dakle, žele potvrdu, žele uključenost. I sad, ako je ogromna većina, a u velikom dijelu Republike Hrvatske ogromna većina djece još uvijek ide na vjeronauk, onda ova djeca ako ne idu, im se loše osjećaju. I to je jako loše. I zato bi država napokon, a bilo je najava da će to učiniti, ali evo nikako da se to operacionalizira, to i napravi. Jer onda, dakle, ne bi bio taj problem isključenosti te alijenacije druge djece i njihovih nedostatka sadržaja u vrijeme kada je vjeronauk. A to se teško može riješiti ovim prijedlozima da vjeronauk bude ili prvi ili zadnji sat, jer je to protivno ugovoru, jer ugovor govori da je on jednako vrijedan svim drugim predmetima i onda ne možete ga staviti uvijek ili prvi ili zadnji, što bi bio problem i zbog broja vjeroučitelja, mogućnosti njihove satnice i to bi prouzročilo jako velike probleme. A naravno, iza svega ovoga nije nevoljkost ili želja države da perpetuira problem, nego novac. Država bi trebalo dosta velika sredstva da zaposli dovoljno ljudi da drži taj alternativni predmet jer je jako puno osnovnih škola. I zapravo je u tome problem, u financijama. Bi li rješenje bilo da se uvede jedan predmet u školi, religijsko obrazovanje, kao što imaju nordijske zemlje, kao što ste pomenuli malo čas? To bi bilo rješenje, ali država nema razno novaca. Dakle, vi opet morate imati dovoljan broj nastavnika koji su educirani za to i koji su sposobni to držati, a mi ga nemamo. Jer da imamo, već bi država davno uvela takav predmet i riješila se ovog problema koji stalno predbacuju. Da je vjeronauk u školama diskriminirajući, da odnosno da djeca nemaju alternativni sadržaj. Bližimo se samom kraju emisije. Jedno zaključno pitanje, koliko je Hrvatska zapravo sekularna država, koliko su odvojene crkva i država jedno od drugih? Dakle, Hrvatska je nedvojbeno sekularna država. U njoj postoji odvojenost države i crkve. Međutim, naravno da država i crkva imaju međusobne odnose. I to jednostavno nije moguće izbjeći. Iz čistog razloga što je religija prisutna u društvu, dio je društva. Crkva je prisutna u društvu, dio je društva. Zadana je kao datost, evo tu je, dakle katolička crkva je tu. 86-88% građana Republike Hrvatskoj pripada katoličkoj crkvi. I država mora imati odnose sa najvećom vjerskom zajednicom, a i svim drugima. Dakle, ne treba isključiti činjenicu da je država sklopila 19 ugovora, vrlo sličnih ugovorima koje je Republika Hrvatska sklopila sa Svetom Stolicom, sa drugim vjerskim zajednicama u Hrvatskoj, koje imaju manje više ista prava kao i katolička crkva. Jedna je razlika te pravne snage tih ugovora koje je međusobno sklopila sa vjerskim zajednicama i sa katoličkom crkvom, koja je, zbog međunarodnog pravnog subjektiviteta, sui generis, jedan položaj. Ali dakle, kod nas Ustav čak naređuje, diktira državi da mora pomagati vjerske zajednice. Dakle, država i crkva u Hrvatskoj, po ustavnom uređenju Republike Hrvatske, ne mogu biti strogo odvojene kao što to recimo u Francuskoj. Jer naš Ustav traži da država surađuje s crkvom, a to je i logično. Dakle, to su društvene organizacije, ako hoćete, koje imaju veliki utjecaj u društvu. I onda je sasvim logično da država s njima može, treba i želi naći zajednički jezik. I to, po mom mišljenju, u Hrvatskoj relativno dobro funkcionira sa svim vjerskim zajednicama. Ne samo s katoličkom crkvom, nego sa svima, dakle posebno sa islamskom zajednicom, srpskom pravoslavnom crkvom i drugim vjerskim zajednicama. Dakle, Republika Hrvatska je uspjela uspostaviti jedan model kooperacije sa vjerskim zajednicama koji zadovoljava i državu, ali i vjerske zajednice. Ja mi za to dosta važno. Odnos Hrvatske sa islamskom zajednicom mnogi pokazuju kao dobar primjer kako jedna država u Europi koja nije većinski muslimanska može surađivati sa islamskom zajednicom. Apsolutno, ali treba uzeti obzir da mi takav model imamo od 1907. Dakle, Hrvatska tadašnja ili u sastavu Habsburgske monarhije je, odnosno Austro-Ugarske, je 1907. pravno regulirala islam. Među prvim zemljama u Europi. Tako da je to jedan od stvari kojima se možemo ponositi. Dakle, ta je naša otvorenost ka islamskoj zajednici, što je islamska zajednica prepoznala. I njezini čelnici otvoreno ističu model koji imaju u Hrvatskoj kao mogući model za cijelu Europu u smislu integracije islama u evropske države. Puno smo temu otvorili. Nadam se da ovaj razgovor će pomoći malo našim gledateljima i općenito društvu da ne bude veliko prijepora. Traju već 20 godina i više i oko vatikanskih ugovora i oko vjeronauka u školi i drugim temama. Tako da će biti, nadam se, na korist svim koji su ovo gledali. Ja se isto tako nadam, jer nama, nažalost, u Hrvatskoj nedostaje kultura dijaloga. Mi vodimo monologe. Mi ne razgovaramo nego jedni s drugima, nego jedni pored drugih.
i ne čujemo se. I to je jako važno. Dakle, moramo više razgovarati. S ovim lijepim mislima završit ćemo emisiju. Poštovani profesore, hvala vam lijepa na gostovanju. Cijenjeni gledatelji, sada slijedi pregled dana. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav. Papa Franjo u redovitom nedjeljnom angelusu druge korizmene nedjelje progovorio je o zgodi o Isusovom preobraženju iz Evanđelja po Mateju. Isus s učenicima odlazi na goru gdje im se tjelesno očituje u punini svoga svjetla. Baš kao i učenici, svi su kršćani pozvani nikada ne odvraćati pogled s Kristova svjetla, osobito u trenucima kušnje. Kako bismo u tome uspjeli, neophodna je redovita molitva, slušanje Božje riječi i sakramenti. U duhu korizme, papa je potaknuo na dobru korizmenu odluku. Postati tražitelji Isusova svjetla u molitvi i bližnjima. Nakon molitve Angelusa, papa se posebno osvrnuo na proteklu drugu godišnjicu početka rata u Ukrajini i još jednom pozvao na mir i razrješenje sukoba. Pozvao je i na molitvu za Palestinu i Izrael, te konkretnu pomoć onima koji pate. Izrazio je zabrinutost zbog sve učestalijeg nasilja u istočnom dijelu Demokratske Republike Kongo, otmica u Nigeriji i snažnog vala hladnoće koji je pogodio stanovništvo Mongolije, uzrokovan klimatskim promjenama. Papa je klimatsku krizu nazvao globalnim društvenim problemom koji negativno utječe na sav stvoreni svijet, te posebno pozvao na brigu za okoliš. Do zadnjeg mjesta popunjena velika dvorana Hrvatskog katoličkog sveučilišta okupila je više od 500 sudionika na konferenciji Poduzetništvo s povjerenjem. Već drugu godinu zaredom organizirala ju je istoimena udruga koja okuplja u inicijativi Catholic Crow Women brojne žene, supruge, majke, poduzetnice, kao i one koje razmišljaju o takvom koraku te ga podržavaju. Ja bih rekla da je zapravo naš najveći brend Nebo, šef nam je Otac, menadžer nam je Isus, a Duh Sveti su odnosi s javnošću. Tako da mi evo radimo za najveću kompaniju na svijetu koja ima ispostavu u svakom selu. Evo, zato smo mi drugačiji od svih drugih. Želimo predstaviti Božje poduzetništvo, pa onda zapravo evo i naše neke svjetovne karijere i poslove. Evo, želimo se umrežiti i želimo se otkriti svima onima koji vole Boga, da im pokažemo evo što je to Bog po nama poslao svijetu. Iza Catholic Crow Women inicijative stoji 7 žena koje su organizirale sjajan program. U sudjelovanje vrsnih govornika i predavača, voditelja radionica, sudionice su bile, kako kažu, duhovno osnažene, poslovno inspirirane i motivirane. Naš tim broji 7 članica i svaka od tih 7 članica ima neke svoje talente i na najrazličitije moguće načine u principu tome doprinosimo i nadopunjujemo. Se. Evo, gospodin nas je baš okupio najrazličitije moguće. Unutar tima poznajemo se samo Andreja i ja, kolegica i ja. Znači, sve ove žene zapravo vidimo gotovo prvi puta i evo, gospodin nas je predivno posložio da se najrazličitiji talenti nadopunjavaju i evo zapravo na taj način je priprema. Znači, nikad se jedna osoba ne izdvaja nego kao tim. Veliki interes pokazatelj je da je upravo ovakav duhovno-poslovni sadržaj potreban i važan kako za poduzetnice, tako i za hrvatsko društvo u cjelini. Već nakon prve konferencije uvidjeli smo da postoje veliki interes. Od tada do danas imali smo već nekoliko duhovnih obnova, redoviti program kojega imamo online. Molimo krunicu srcu Isusovu svaki prvi petak i na takav način se opet i svatko samoinicijativno sakramentalizacijom, katehizacijom i tako dalje priprema za ovaj događaj koji je zaista ne samo logistički izrazito zahtjevan, nego i duhovno. Ipak, prvi korak nije lako učiniti. Nije baš jednostavno, ali nekako ono što evo mogu sigurno posvjedočiti je da svaki dan koji započnem sa misom mi jednostavno kao da se umnoži, a ovi ostali dani mi malo štekaju, ali u svakom slučaju evo trudim se živjeti ove prioritete i evo nekako nisam navezana na rezultat, nego vjerujem da to djelovanje u tom danu vodi k nečemu, a sad čemu, evo prepuštam Bogu da me iznenadi. Vidim da je najveći problem strah i okolina i evo ova inicijativa zapravo ne bi ni postojala da je nekako tražila odobrenje okoline. I tu isto evo je Bog pokazao da mi često puta smo pozvani na neke stvari koje okolina ne razumije i tu onda treba vidjeti da svakoga od nas Bog ponaosob poziva na neke stvari. To naša okolina ne razumije i možda nam neće dati pljesak za to na početku, ali evo kad dođemo do ovakvih događanja onda dođe i ta ljudska neka, ajmo reći, podrška.
Tako je već jasno da će i na godinu uslijediti još veća i sadržajnija Catholic Grow Women konferencija. Biće to najveće okupljanje katoličkih poduzetnika u regiji uz sajam i svjetski poznate katoličke govornike iz svijeta biznisa. U međuvremenu poslušajte savjet ovih poduzetnica. Poduzmite korake koji vode do ostvarivanja potencijala i od Boga darovanih talenata, bez obzira na sve dvojbe, strahove, te se otvorite čudima koje Bog daje svakome od nas. U sklopu duhovne obnove koja se održala u Zaprešićkoj župi Blažene Djevice Marije, kraljice apostola, a koju je predvodio velečasni Ivica Tola, istoimena molitvena zajednica na kraju programa predstavila je pjesmu i spot pod nazivom U Isusa gledaj. Inspiracija je nastala u teškim obiteljskim trenucima autorice glazbe i teksta pjesme. Prvo se muž razbolio, pa u toj muci, u tom problemu sam zapravo krenula moliti. Došla do tog evanđelja koje mi je razjasnilo ono da trebam gledati u Isusa, ne u valove. I tako je došao cijeli tekst, cijela glazba ono preko noći, kroz par dana. Eto, ja mislim da jednostavno to bila Božja volja da mi spusti tu pjesmu, da mi bude lakše, a eto da možda i svim ostalim ljudima koji to čuju, da i njima bude lakše kad su u nekoj nevolji. Osim samih članova molitvene zajednice Kraljice Apostola, u stvaranju i izvedbi pjesme sudjelovali su i neka poznata imena popularne duhovne glazbe u Hrvatskoj. Alan Hržica je jako dobar prijatelj sa našim voditeljem molitvene zajednice, sa Stipanom. A ja sam trebala stvarno jedan jači muški vokal da to poprati, tako da eto, tu se nekako i njegovo poznanstvo i moje potrebe koje su trebali za tu pjesmu poklopilo i tako smo, eto, Alan je dragovoljno pristao i napravili zajedno tu pjesmu. A Petar svira aranžmane i u studiju sa Grgorom Sesarom, snima te aranžmane stalno, znači nije to baš jedina pjesma koju on svira takve aranžmane s gitarom, tako da je i ovdje sudjelovao, ali eto, ja bih rekla da je to Božja volja da je spojio baš, znači, poznate osobe koje već su poznate u tom svijetu duhovnih šansona. Tako da mislim da je to Božja volja, da su zapravo, nije to neki moj angažman, nego Božja volja da su se tako svi složili u jednoj pjesmi. Da, da, tak se spojilo, da. Već ovdje neko vrijeme radimo duhovne obnove, jednom godišnje, a sad su se ovo susreti malo i povećali, više broj toga, više broj susreta, i vidimo jedan prekrasan procvat, ne samo zbog toga, nego i ekipa koja ovdje radi, koja ovdje svaki petak ima molitvenu zajednicu, koja raste u slavljeničkoj službi, koja raste u broju ljudi. Stvarno je danas bio odaziv nevjerojatan, iznad svih očekivanja, za promociju jedne pjesme. I povezao sam se s ovim ljudima, prekrasni ljudi, talentirani, Emina je izvrsna autorica, imamo jednu jako dobru pjesmu. Ja sam poslušao pjesmu i pokušao sam pomoć da oni dobiju dobre, kvalitetne ljude koji će im napraviti aranžmani, produkciju i sve, ali slušajući tu pjesmu nakon nekakvih 3, 4, 5 puta, pa mogu bi i ja pjevati tu pjesmu. Tako da sam onda naknadno javio Emine, rekao, znaš šta Emina, mogu bi i ja zapjevati. Ona je rekla, pa ja sam to cijelo vrijeme govorila. Tako da smo se evo našli u toj pjesmi i vokalno, a i legla mi na srce pjesma i veselim se da smo to napravili. Njegov pogled potraži, da duh ti osnaži, od straha te izbavlja. Za članove zajednice velika je radost što je, nakon toliko iščekivanja, ova pjesma ugledala svjetlo dana. Meni osobno, znači, puno, ja sam ovdje od prvog dana, praktično više od 15 godina ovdje zajednica postoji. Jako puno smo molili prvo slavljenički tim, a onda nam je gospodin dao i sestru u Kristu, koja je i skladatelj, kompozitor, profesor glazbe. Baš i puno, imamo dvoje profesora glazbe u slavljeničkom timu. Evo, Bog hvala da dolazi do ovakve, sada do ovakvih situacija, znači do pjesama. Evo, Bog hvala da nam pomažu i drugi iskusni, evo i Hržica, i Petar Buljan, i Sesar. Evo, gospodin nam je uistinu darovao sve, da ga proslavimo. Naš sugovornik upoznao nas je i s radom ove molitvene zajednice, koja djeluje u Zaprešiću, a svoje susrete ima svakoga petka.
Zajednica se nalazi petkom, zajednicu imamo od male djece do staraca od mirovini, znači imamo svih generacija. Zadnje vrijeme nam jako puno mladih dolazi, evo kroz ovo slavljenje, načina koji molimo i slavimo, jako se puno mladih priključilo. U zadnjih jedno mjesec dana došlo je 40-50 novi ljudi u zajednicu. U Isusa gledaj, tami se ne daj, srce mu predaj. Stihovi su iz pjesme koji nam mogu biti dobar putokaz kako na kvalitetan duhovan način kročiti kroz korizmu. Kad duša je žena.